Mi smo strahovito ponosni što već s ovim koncertom na Gripama, velikim humanitarnim koncertom, ćemo zaokružiti cijeli rad između HVIDRA Split i Marka Petkovića Thompsona. Za nas je to jedan veliki događaj. Ja mislim da je rijetko kad već po sadašnjim saznanjima toliki prihod, sav prihod ide za bolnicu gdje su najteži bolesnici. Mi smo oduševljeni što je Marko nas angažira da pomognemo, jer je i nama bit i naše postojanje je da pomognemo slabijima i nemoćnim. Takvi smo bili u ratu i takvi želimo biti i danas. S druge strane, naša udruga s ovim jača. Mi smo pozvali momke iz ATP Lučkog, mirovljene specijalce koji će također biti s nama na koncertu. Time se ta jedna priča, HVIDRA Split, Thompson, dobri Hrvati i ostali pravi ratnici, jer mi mrzimo branitelje, za nas postoje samo ratnici, napokon će biti na jednom mjestu i to prijateljstvo se neće prekinuti. Ono što smo vukli iz rata, vučemo i danas. A mislim, kad smo mi zajedno, nema nas puno, nema nas previše, ali kad smo zajedno da smo moćni, da nam niko ništa ne može. Dobro večer, hrvatski narode! Dobrodošli! Drago mi je da u Splitu napravimo na ovim Gripama ovako dobar koncert. Drago mi je da dominira mlada publika ovdje večeras. Naša hrvatska mladež. Prije svega zahvalio bih vam se na svemu što podržajete mene, moju glazbu, moj stav. I hvala vam što ste došli večeras ovdje. Znamo da sa kupljenom kartom pomožemo direktno našoj bolnici, našim firulama, organizatorima, doktorima i medicinskom osoblju koji je večeras ovdje cijelo s vama, našoj HVIDRI koja je suorganizator ovog koncerta. Pozdravite moj band, Toto svira solo gitaru, Tiho Olić bas gitara, Uja Ces Bulić, solo gitara, Teo i Brankica, prateći vokali, Marino Strmo bubnjevi, Mario Salvador klavijature. Da vidimo vaše ruke, narode! Oj Hrvati, braćo mila, iz Savoglavo, Hrvatska vam zaboravit neće nikada. Hrvatska vam zaboravit neće nikada. Neće nikada. Neće nikada. Neće nikada. Evo ovako, 10 ljudi na vratima, Vita Šiško, Vuka, evo i njihovi, oko bine... Čekaj, po strana ti vrata drži? Po strana vrata drži specijalno... A južnu tribinu? Južnu tribinu drži Karaman sa svojim. Biće Tonci Karaman, tribinu će držati Leo Bošnjak. Znači Leo, najjača ekipa ide oko bine, tako je. I njima ćeš dodati u Lučko? Doće Lučko, kasnije je koliko je Lučko? Iz 10 momaka će biti iz Lučkoga. 10 momaka iz Lučkoga i ovo ostatak... Smještaj sve je riješeno? Sve je riješeno tu po strani. A ovo ostatak će biti na ovoj vanoj sjevernoj tribini, gdje je veća tribina, tu će biti ostatak momaka. Koliko ljudi imaš? Sve ukupno ima 60 ljudi. 69? 69 će biti. I plus Lučko 10, 70? Plus 70, pa će 80 ljudi račune. Onu ekipu, jednu za Marka i
Nema, to će obaviti prije što se spusti na vinu, to će obaviti Levo i njegovi će spustiti Marta. Levo je zadužen za Marta. Ti uvijek Marta moraš, nema ovo. Morate, znaš da zaštiće neko lični. Ja sam ti to uvijek ulaznici. To je to. Ono gore Treba ostaviti kome ljude. Nema je tamo na VIP. Sa curicama u prsta radi. I one prolaze. A one pretres. Doktor prskao za manekenke. One maskave, cure. Ovo će ženske za pretres. Za pretres i žena. Eto, to je to. Mislite sve dobro. Hrvati, sjetimo se Knina, hrvatskoga kralja Zvonimira. Hrvati, sjetimo se Knina, hrvatskoga kralja Zvonimira. Anice, finska kraljice, Anice, finska kraljice, Anice, finska kraljice, Anice, finska kraljice. Nemaš problema. Sankcionira. Moj Ivane, pobratime mio, jesi skoro na Kupresu bio. Idemo mi, jeli? Čija je ono livada, čija je ono trava, čija li je divojka rumena i plava. Ivanova livada. Je, što privlači nas sve skupa? Glazbenom miljevu Marka Perkovića Thompsona. Andrije, što nas privlači? Pravi ljudi. Prava ljudi, naravno prava ekipa. Ljudi koji vole svoju domovinu, ljudi koji vole pomoć. Izrečajem, tekstom, glazbom, osim onoga što Marko Perković, to sad će oni reći, evo političar govori, pa ono, znaš, politička dimenzija ga zanima. Nije to u pitanju. Ne, sasvim sigurno, prije svega Marko Perković Thompson je napravio hitove. Mi smo generacija koja je prošla i rock klasike i tako dalje i sasvim sigurno da se kužimo u glazbu. I volimo glazbu. Normalno. Dakle, logično je da iz toga proizlazi da je Marko Perković Thompson sa svojim najnovijim pjesmama i zapravo onom prvom, famoznom, starom, jakom, onom koja je budila nacionalni ponos, svijest, otpor prema neprijatelju, čavoglave i tako dalje, da je ona izazvala kod nas jedan bunt, novu snagu hrvatskih vojnika i ratnika, tako? Dakle, to je to. To je milina. To je važno. Glazba u prvom redu, a onda i ovo što on kroz svoje pjesme drugi način u odnosu na neke političke strukture koje to nisu. I zbog toga sam ja na određen način privilegiran kad mogu sudjelovati u ovom projektu i svim drugim projektima. Dakle, osim ove humane dimenzije koja se